U ovo početno adventsko vrijeme, mislim da nam je svima drago da se možemo vidjeti, makar nam je jako hladno. Ovom smo se prilikom okupili da bi ponovno promovirali jednu lijepu akciju u krugu naše bolnice, akciju koja je potaknuta iz našeg referentnog centra za demencije i psihijatriju starije životne dobi, koju vodi profesor Mimica, i iz udruge Lozana koju vodi gospođa Kerovec. Ono što je jako lijepo, ono što je jako dobro, da su u izvedbi i pripremi ove akcije sudjelovao veliki broj ljudi, znači od korisnika i članova udruge Lozana, od djelatnika i korisnika bolesnika naše bolnice, i da zapravo na taj način pokazujemo jedno zajedništvo između nevladinog sektora i jedne ovako klasične ustanove kao što je klinika za psihijatriju Vrapče. Je zapravo uradak i djelo naših pacijenata, naših djelatnika, a jednako tako i svih suradnika Štrikeraj kafe, odnosno naše udruge Ozana, koje ovom prilikom zahvaljujem jer su nam zapravo jedan prekrasan projekt donijeli u bolnicu. Ovo hladno jutro pred advent, dozvolite samo da kažem par riječi. Ovaj bor simbolizira nešto što bolnica Vrapče, odnosno klinika za psihijatriju Vrapče, njeguje godinama, a to je, ajmo jednostavno reći, radno okupacijana terapija. Mi šaljemo ovim borom poruku da za oporavak naših bolesnika nisu dovoljni samo lijekovi, nego je potrebno osmisliti postdijagnostički suport, znači kako živjeti nakon dijagnoze određene, bilo koje, u ovom slučaju sa Alzheimerovom bolešću ili sličnim demencijama, kako osmisliti život usprkos bolesti. Pa jedna od tih metoda je jednostavna metoda pletenje kukičanje, koji mi učimo pacijente u bolnici. Neki prvi put počinju štrikati, neki obnavljaju to svoje znanje, ali nismo isključivi. Dajemo druge mogućnosti, kome to ne paše, dajemo primjer, ovo je dobro, ali za nekoga drugoga će biti slikanje, modeliranje, vježbanje itd. Thank you.